Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana donosimo. Zadar i 8 općina u županiji dobili su vrijedne vaučere za Wi-Fi. Održano predavanje Sigurnost osoba treće životne dobi. I ove godine u adventsko vrijeme stiže klizalište. Košarkaši Zadra u sutrašnju utakmicu protiv momčadi Alkara na parket izlaze s novim igračem. Zadar i 8 općina u Zadarskoj županiji dobitnici su 15.000 eura vrijednih vaučera u natječaju Europske komisije Wi-Fi for EU. Cilj tog projekta je uspostava pristupnih točaka za bežični internet na javnim mjestima, primjerice u gradskim vijećnicama, javnim knjižnicama, muzejima, javnim parkovima i trgovima. Nakon procjene prijava, Izvršna agencija za inovacije i mreže zadužena pri Europskoj komisiji za provedbu programa Wi-Fi for EU objavila je popis 1780 općina i gradova iz cijele Europske unije koji su osvojili vaučere. Hrvatska je osvojila ukupno 72 vaučera, među kojima i 8 općina s područja Zadarske županije. Stankovci, Škabrnja, Kolan, Poličnik, Kukljica, Pašman, Pakoštane i Zemunik Donji te grad Zadar. Wi-Fi for EU je dakle natječaj Europske komisije kojim se želi poduprijeti da se internet, odnosno javne internetske pristup internetu širi po svim gradovima Europske unije. To je jedan vrlo zanimljiv natječaj jer se u biti na njega prijavljuju općine i gradovi putem metode ono najbržeg prsta, odnosno od trenutka kada se prijavi u ovome konkretnom slučaju gdje smo se mi prijavili, dakle 19.9. u prve dvije sekunde je bilo, su bile gotovo sve prijave i od 11.000 prijava, evo i mi smo jedan od gradova koji je također i općina koji su dobili taj voucher na 15.000 eura za postavljanje još jedne Wi-Fi točke na području grada. Voucher pokriva troškove opreme i ugradnje pristupnih točaka za Wi-Fi, a općine koje dobije voucher plaćaju povezivost i održavanje opreme kako bi mogle pružati besplatnu i visokokvalitetnu bežičnu vezu najmanje 3 godine. Mi to radimo u suradnji sa našom tvrtkom Inovativni Zadar, koja je zadužena za digitalizaciju informacijske usluge na području grada. I u suradnji s njima sada je na nama da odredimo koja će to biti lokacija. To još u ovom trenutku nije određeno, znači samo predviđao da se prijavimo, da smo zainteresirani. Ta sredstva smo sada dobili, potpisat ćemo ugovor, a onda ćemo u suradnji sa Inovativnom Zadarom procijeniti koja bi to lokacija najbolja bila. To je nekakav dio naše strategije grada da širimo i da imamo što više takvih točaka koja su pokrivena Wi-Fi na području grada. Za sada ih je pokriveno 30 na području grada i evo ovime ćemo dobiti još jednu kvalitetnu lokaciju za besplatni internet za građane i turiste. Nakon što općina dobije voucher, u roku od 18 mjeseci mora osigurati uspostavu pristupne točke za Wi-Fi for EU. Podsjetimo kako je internet jučer proslavio 50. rođendan. Europska komisija želi osigurati besplatan pristup bežičnom internetu za sve građane Europske unije u javnim prostorima. U cilju smanjivanja smrtnog stradavanja, Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno sve policijske uprave u narednom razdoblju, nastavljaju s poduzimanjem aktivnosti u koje će uključiti maksimalan broj policijskih službenika kao i uređaje koji se koriste za nadzor prometa. Aktivnosti će se provoditi ciljano na lokacijama na kojima se prema prostornim i vremenskim pokazateljima događa najveći broj teških prometnih nesreća, odnosno gdje se učestalo krše prometni propisi. Hrvatske ceste među najnesigurnijima su u Europi. Visok postotak prometnih nesreća te visok broj smrti do kojih dođe upravo u prometu svrstavaju nas na vrh ove crne europske statistike. Kako bi se takva situacija u prometu popravila, Ministarstvo unutarnjih poslova i sve policijske uprave poduzimaju razne aktivnosti. Zbog početka zimskog računanja vremena trenutno će se velika pažnja posvećivati paljenju dnevnih ili kratkih svjetala na motornim vozilima. Prema zakonu sigurnosti prometa na cestama u vremenu zimskog računanja vremena obavezno je paljenje kratkih, odnosno dnevnih svjetala na motornim vozilima. Ta odredba se kroz cijelu godinu odnosi na mopede i motocikle, no evo sada u ovom, ajmo reći, jesenskoj zimskom vremenu svi vozači osobnih i svih ostalih motornih vozila moraju voditi računa o tome. Glavni cilj te odredbe zakonske je bolja vidljivost vozila u ovim uvjetima na cestama. Kako bi prilagodba na promjenu računanja vremena, a i na vremenske uvjete za jesen i zimu, za vozače prošla što lakše i sigurnije, iz policijske uprave imaju nekoliko savjeta za vozače. Neki glavni savjeti vozačima vezano za
ovo godišnje doba i kada imamo dosta kiše i ponekad snijega na cestama, su svakako pridržavati se ograničenja brzine i prilagoditi brzinu kretanja vozila stanju na cestama, držati razmak između vozila, prije kretanja u promet provjeriti stanje pneumatika, guma na vozilima, metlice brisača i ponavljam još jednom, dakle, držati razmak između vozila, voditi računa o svim putnicima i korištenju sigurnosnih pojaseva. Cilj primjene ovih odredbi usmjeren je na povećanje sigurnosti i smanjenje broja nesreća u prometu. Sve to skupa je usmjereno na podizanje sigurnosti prometa na cestama i nadamo se da ćemo ovu godinu kao i do sada završiti u pozitivnim pomacima, odnosno smanjenju stradavanja u prometu, a nastavak sljedeće godine ćemo nastaviti sa svim našim aktivnostima koje su usmjerene tom cilju. U slučaju nepoštivanja navedenih zakonskih odredbi predviđena je kazna od 300 kuna. Zadarski bedem i prostor su koji je grad od iznimne baštinske, urbanističke, ali i prometne važnosti. Trenutno su u tijeku radovi koji će trajati najmanje do kraja idućeg ljeta, a kako isti napreduju provjerila je naša ekipa. Radovi na Muraju započeli su prije mjesec i pol dana, a čin njihova zatvaranja unio je nemir među Zadrane. Promjena prometne regulacije kao i gubitak velikog broja parkirnih mjesta za mnoge je bila veliki udar. No navikne se čovjek na sve, pa tako i na novo nastalu situaciju na Zadarskom poluotoku, a u međuvremenu radovi na Muraju idu svojim tijekom. Što se tiče radova na Muraju, oni su u fazi, početnoj fazi kada su podignuti asfaltni sloj na gotovo kompletnom dijelu bedema osim ovih rubnih dijelova. Radovi teku prema zadanoj dinamici. Sada se dakle provode uz ove osnovne radove i arheološka istraživanja u suradnji sa našom konzervatorskom službom. Tako da evo, nadamo se da će se radovi nastaviti planiranom dinamikom i kasnije. Kada radovi na Muraju jednom budu završeni, Zadar će imati 750 metara dug neprekinut niz obnovljenih i uređenih bedema. Zadarski fortifikacijski sustav, koji je ujedno uvršten na UNESCO popis svjetske baštine, postaće reprezentativna gradska šetnica, oslobođena od prometa i vozila, dakle pješačka zona. Starije osobe često su na meti prevaranata. U prostorijama Matice umirovljenika održano je stoga predavanje u okviru lokalnog preventivnog projekta Sigurnost osoba treće životne dobi. Organizator je PU Zadarska u suradnji sa Maticom umirovljenika Zadarske županije. Starije i nemoćne osobe nerijetko se nađu na meti prevaranata. Na različite načine od ove se osjetljive skupine ljudi pokušava izvući novac ili neke druge materijalne vrijednosti. Kako bi se na ovom problemu radilo, te kako bi se ovakve vrste prijevara spriječile, u Matici umirovljenika Zadarske županije održano je predavanje pod nazivom Obilježja kaznenih djela prijevara, način izvršenja i važnost samozaštitnog ponašanja građana. Predavanje je održano u sklopu lokalnog preventivnog programa Sigurnost teče životne dobi. Povod ovog današnjeg predavanja su aktivnosti iz lokalnog preventivnog projekta Sigurnost osoba treće životne dobi, koji projekt se provodi na području naše županije još od 2013. godine. Nositelj ovog projekta je Vijeće za prevenciju kriminaliteta na području Zadarske županije, a partneri Policijska uprava Zadarska, Zadarska županija i Matica umirovljenika Zadarske županije. Cilj ovog predavanja jest edukacija populacije starije životne dobi u svrhu prevencije prijevara te u svrhu njihove zaštite. Cilj ovog predavanja je upravo da se podigne razina samozaštitnog ponašanja osoba treće životne dobi, da ne postanu žrtve kaznenih djela prijevara prodajom lažne robe, masažera, odnosno lažnim predstavljanjem počinitelja. Ovakvim edukacijama podiže se svijest o načinu ponašanja osoba treće životne dobi u situacijama u kojima su upravo oni potencijalne mete prijevare. Tako je naglasak predavanja bio na samozaštitnom ponašanju i tome što ono uključuje. Ono vam uključuje ponašanje svakog pojedinca, znači svakog građanina, da svojim ponašanjem ne olakša počinitelju da postane žrtva, znači da svi od nas budemo oprezniji. Što bi to bilo u ovom slučaju konkretno? Pa evo, konkretno zabilježeni su slučajevi kada osobe puštaju u stan, znači osobe koje se lažno predstavljaju kao djelatnici banke, policije, Elektre, socijalne službe, a u stvari budu počinitelji kaznenih djela prijevara.
Kao dio samozaštitnog ponašanja, važno je osvijestiti činjenicu da sve osobe iz institucija, a prevaranti se najčešće predstavljaju upravo kao službenici nekih od velikih i važnih institucija, imaju službene iskaznice. Ukoliko postoji sumnja u prijevaru, njihov identitet vrlo lako može i mora provjeriti. Pa evo, zaposlenik svake institucije ima nekakvu službenu iskaznicu, znači ne bi trebalo puštati osobe bez da se predstave, da pokažu iskaznicu, da postoji razlog zašto dolaze, da provjere u institucijama da li je to stvarno tako da neko njima dolazi nešto popraviti ili skinuti nekakav sat za struju. Nikad usluge ne treba plaćati u gotovini, znači na ulaznim vratima, nego za to postoje računi, uplatnice i slično. Prevaranti su kreativni, na razne načine dolaze do ove osjetljive skupine ljudi. Prodaju lažni zlatni nakit, glume invaliditet te traže novac za liječenje i slično. Iako konkretnih slučajeva nema, zabrinjavajuće puno, važno je konstantno upozoravati na ovakve primjere kako bi se spriječili sljedeći pokušaj prijevara. Statistika nije zabrinjavajuća, nego evo zna se ponoviti prodaja zlatnih lančića u zadnjih nekoliko mjeseci. Koliko god se o tome priča, koliko god mediji upozoravaju i opet se to događa. Znači, počinitelji su vam slatkorječivi, oni na neki način znaju kako pristupiti žrtvi i uspiju u svom naumu. Edukacija je jedan od najbitnijih čimbenika prevencije kada su u pitanju ovakve vrste prijevara. Ovakva predavanja pozitivan su korak naprijed prema obrazovanju osoba treće životne dobi u pogledu ovog problema te prema njihovoj zaštiti. Budući da se projekt prošle godine pokazao punim pogodkom, Sportski centar Višnjik i ove će godine u adventsko vrijeme u Zadar dovesti klizalište. Na poznatoj lokaciji bit će smješten prostor za klizanje, kao i ugostiteljski objekti. Zima ipak ima neke svoje prednosti, a jedna od njih je, na radost najmlađih, ponovno vraćanje klizališta na Višnjik. Sportski centar Višnjik i ove će godine klizalište dovesti u adventsko vrijeme. Svi radovi na postavljanju klizališta i montažnih objekata bit će gotovi do 20. ili 21. studenog, a otvorenje će biti na sam dan grada Zadra ili dan ranije. Naš cjelogodišnji projekt klizalište i rolalište ide sad u drugu fazu. Prošle godine smo ga pokrenuli. Sad od dana grada ćemo organizirati i klizanje. Prošle godine se taj projekt pokazao pun pogodak. Preko 17.000 naših građana, poglavito onih najmlađih, je koristilo ovo naše klizalište. Očekujemo isto tako posjetu i ove godine. I to je jedan projekt koji smo pokrenuli na Višnjiku i s kojim smo izuzetno zadovoljni. Dakle, nama je cilj što više najmlađih uputiti u tajne sporta, omogućiti različite sportove. Ovo je sport koji nije na neki način za naše podnevlje, ali eto, naši građani, oni najmlađi su pokazali veliki interes, idemo i ove godine s tim projektom. Uz prostor za klizanje na već poznatoj lokaciji, bit će smješteni kao i lani ugostiteljski objekti. Neke posebne novitete ne planiraju. Biće one adventske kućice, bit će zanimljiv program, ali prije svega ćemo se bazirati na edukaciji klizanja za najmlađe. Nama je cilj da školu klizanja prođe što više onih najmlađih, naših najmlađih. Cijena će biti na nivou prošle godine, znači 20 kuna po satu. One koji upišu se u školu klizanja, to je još i jeftinije, uz naravno stručni nadzor. Prošle godine smo imali stručni nadzor i ljude koji su školovani za učenje klizanja, i tako će biti ove godine i mislim da će naši posjetitelji biti jako zadovoljni. Klizalište je prošle godine posjetilo, procjenjuje se, oko 17.000 građana svih uzrasta. Za naše podneblje klizanje nije baš česta aktivnost, stoga ne čudi kako su se mnogi odvažili i ugrabili priliku prvi put stati na klizaljke. Nema sumnje kako će i ove godine interes za klizanje biti velik. Od 2. do 10. studenog na parkiralištu s južne strane bazena na Višnjiku, Bečki cirkus održavat će spektakularne predstave. U najavi stoji kako će izvođači biti etablirani umjetnici i vrhunski akrobati, čije će velemajstorske izvedbe oduševljavati svekoliku publiku, posebno najmlađe posjetitelje. Kreću od 2. do 10. je 11. 7 dana, također program za naše najmlađe, akrobatika, ples i tako. Kažu da je to vrlo zanimljivo i eto, pozivam sve naše najmlađe da dođu posjetiti i ovaj sadržaj. Luna Park je nešto što se u Zadru često viđa, no cirkus je nešto drugačije i svakako atraktivnije za vidjeti, pogotovo za one najmlađe. Valja naglasiti kako će šator biti grijan, a predstave će se održavati svaki dan.
U košarkaškom klubu Zadar ponovo noviteti. Momčadi se pridružio novi igrač na poziciji centra, a njegovo ime je Akoš Keller, kapetan mađarske reprezentacije. Košarkaša Zadra sutra očekuje 6. kolo HT Premier lige kada u Krešin dom stiže Alkar. Košarkaški klub Zadar predstavio je svoje novo pojačanje. Njegovo ime je Akoš Keller, inače mađarski reprezentativac koji će igrati na poziciji centra. Otkrio je svoje dojmove o novom klubu za kojeg je potpisao do kraja sezone. My first opinion is that everybody's Mislim da svi igrači daju 100% od sebe na treningu. Trudimo se biti što bolji i želimo biti dobra momčad. Znam da je trener u klubu tek tjedan dana i da je riječ o novom sustavu u koji ću se uklopiti. Na pitanje je li čuo za košarkaški klub Zadar, Keller odgovara. Of course. Actually, I played my first ABA league game here. Naravno, znam za Zadar. U Zadru sam prije 6 godina odigrao svoju prvu utakmicu u ABA ligi. Znam da klub ima svoju tradiciju i najbolje navijače u Hrvatskoj, dat ću svoj maksimum da ih učinim zadovoljnima. Trener Jusup iznio je svoja očekivanja za sutrašnju utakmicu u nastavku HT Premier lige. Mi smo kroz ovaj tjedan malo, ajmo reći, pojačali treninge. Znači, podigli smo malo opterećenje, s obzirom da smo došli do nekakvih do nekakve procjene da ekipa, generalne procjene da ekipa treba stvarno puno bolje trčati. Jel? Znači, ja mislim da je Zadar ekipa i inače, ja mislim da danas u košarci da bez trčanja nema kvalitetne igre. E sad, ja tu vidim puno prostora za pomak. Zašto vam to govorim? Govorim vam to zato što smo mi baš onako, ajmo reći, pojačali malo treninge. Tako da ćemo ovu utakmicu u srijedu ući, odnosno sutra ući ono baš u fulu, znači u crvenome. Jednostavno moramo na određen način preuzimati malo rizike, jer ako mislimo se podizati, s obzirom da su dvije utakmice tjedno, jednostavno morat ćemo gađati neke utakmice i ulaziti u njih, što se kaže, iz crvenoga. Eto, da bi eventualno super kompenzacija dolazila i da bi skupljali tu jednu određenu energiju koja nam je... Podsjetimo, utakmica 6. kola HT Premier lige na rasporedu je u četvrtak 31. listopada s početkom u 19 sati, a u Krešin dom Zadru u goste stiže Alkar. Stigla je najavljena promjena vremena, pa je tako današnji dan obilježilo kišno vrijeme uz osjetno zahlađenje. Kakvo nas vrijeme očekuje u nastavku tjedna, pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je prevladavalo oblačno vrijeme s povremenom kišom i lokalnim pljuskovima praćenim grmljavinom. Puhala je umjerena do jaka bura pod Nove Lebita s olujnim udarima. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 12, najviša dnevna od 12 do 14 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno uz sunčana razdoblja. Puhaće slaba i umjerena bura, mjestimice jaka s olujnim udarima. Jutarnja temperatura zraka od 9 do 11, najviša dnevna od 11 do 13 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti dana Adriatic televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.